Glava šesta. Skupite se iz Jeruzalema, sinovi Benjaminovi, i u tekvi zatrubite u trubu, i podignite znak ognjen nad Bet Akeremom, jer se vidi zlo od sjevera i velika pogibao. Učinih kćer Sionsku da je kao lijepa i nježna djevojka. K njoj će doći pastiri sa stadima svojim, razapeće oko nje šatore, svaki će opasti svoje mjesto. Spremite rat na nju, ustanite da udarimo u podne. Teško nama, jer dan naže i sjenke večernje oduljiše. Ustanite da udarimo obnoć i razvalimo dvorove njezine. Jer ovako govori Gospod nad vojskama. Sjecite drva i načinite opkope prema Jeruzalemu. To je grad koji treba pohoditi, koliki je god nasilje u njemu. Kao što izvor toči vodu svoju, tako on toči zloču svoju. Nasilje i otimanje čuje se u njemu. Predamnom su jednako bolovi i rane. Popravi se, Jeruzaleme, da se ne otrgne duša moja od tebe, da te ne obratim u pustinju, u zemlju gdje se ne živi. Ovako govori Gospod nad vojskama. Ostatak će se Izraelov pabirčiti kao vinova loza. Turaj ruku svoju kao berač u kotarice. Kome ću govoriti i svjedočiti da čuje? Gle, uho im je neobrezano, te ne mogu čuti. Gle, riječ je Gospodnja njima podsmijeh, nije im mila. Zato sam pun gnjeva Gospodnjega, iznemogoh ustežući ga. Prosuću ga na djecu po ulicama i na sabrane mladiće. I čovjek i žena uhvatit će se, i stari i vremeniti. I kuće će njihove pripasti drugima, i njive i žene, kad mahnem rukom svojom na stanovnike ove zemlje, veli Gospod. Jer od maloga do velikoga svi se dadoše na lakomstvo, i prorok i svećenik svi su varalice. I liječe rane kćeri naroda mojega ovlaš, govoreći, mir, mir, a mira nema. E da li se postidješe što činiše gad? Niti se postidješe, niti znaju za stid. Zato će popadati među onima koji padaju. Kad ih pohodim, popadat će, veli Gospod. Gospod reče ovako, stanite na putovima i pogledajte, i pitajte za stare staze, koji je put dobar, pa idite po njemu, i naći ćete mir duši svojoj. A oni rekoše, nećemo da idemo. I postavih vam stražare, govoreći, pazite na glas trubni. A oni rekoše, nećemo da pazimo. Zato čujte, narodi, i poznaj zbore što je među njima. Čuj, zemljo, evo ja ću pustiti zlo na ovaj narod. Plod misli njihovih, jer ne paze na moje riječi i odbaciše zakon moj. Što će mi tamjan što dolazi iz Sabe i dobri cimet iz daleke zemlje? Žrtve vaše paljenice nisu mi ugodne, niti su mi prinosi vaši mili. Zato ovako govori Gospod. Evo ja ću metnuti ovom narodu smetnje u koje će se spotači i ocevi i sinovi, susjed i prijatelj mu i poginuće. Ovako govori Gospod. Evo narod će doći iz zemlje sjeverne i velik će narod ustati od krajeva zemaljskih. Luk i koplje nosit će, žestoki će biti i nemilostivi. Glas će im bučati kao more i jahaće na konjima, spremni kao junaci da se biju s tobom, kćeri Sionska. Kad čujemo glas o njemu, klonuće nam ruke, tuga će nas popasti i bolovi kao porodilju. Ne izlazite u polje i putem ne idite, jer je mač neprijateljev i strahu naokolo. Kćeri naroda mojega, pripaši kostrijet i valjaj se u pepelu. Žali kao za sinom jedincem i ridaj gorko, jer će brzo doći na nas zatirač. Postavite da si stražara i grad narodu mom, da doznaješ i izviđaš put njihov. Svi su odmetnici nad odmetnicima, idu te opadaju, mijecu i gvožđe, svi su pokvareni. Izgolješe mjehovi, oganj sažeže olovo, uzalud se pretapa, jer se zla ne mogu odlučiti. Oni će se zvati srebro lažno, jer ih Gospod odbaci.